Danas će moji gledatelji preporučiti dva nevjerojatna prirodna lijeka za brzo mršavljenje. Vi ako konzumirate ove prirodne lijekove, sve studije pokazuju da imaju nevjerojatan utjecaj na sagorijevanje mastnih naslaga, praktično bez nuspojava. Moja prva preporuka će biti Gymnema sylvestre. Gymnema sylvestre je višegodišnja biljka porijeklom iz tropskih krajeva Indije, Afrike i Azije. U ajurvedskoj medicini poznata je po nadimku uništavač šećera, jer njezini aktivni spojevi, posebno gimnemnična kiselina, blokiraju receptore za slatki okus u ustima. Osim toga smanjuje apsorpciju glukoze u crijevima, uravnotežuje razinu šećera u krvi i pomaže u smanjenju tjelesne mase, smanjujući unos kalorija, inhibira nakupljanje masnoća i podržava metabolizam ugljikohidrata i lipida. Preporučena dnevna doza 200 do 400 mg ekstrakta dnevno u kapsulama, a najčešće jedna kapsula 2 puta dnevno prije obroka. I to je bitno za reći, ovaj prirodni lijek kao i drugi koji ću vam reći možete kupiti u raznim prirodnim formama. Ovo vam je preporučena dnevna doza u kapsulama, prirodni lijek možete kupiti na dućanima zdrave hrane bez problema, a druga opcija će biti čaj kojeg pijete 1 do 2 puta dnevno, 15 do 30 dana zaredno sa 15 do 30 dana pauze. Evo vam recept za čaj od Gymneme sylvestre. Sastojci: jedna žeđica suhog lišća Gymneme sylvestre i 250 ml vruće vode. Priprema: prokuhati vodu i preliti preko biljke, poklopiti i ostaviti da odstoji 10 do 15 minuta. Procijediti i piti 30 minuta prije obroka, najbolje 2 puta dnevno. Napomena: čaj ima gorak okus, što je dio njegovog djelovanja i ne smijete dodavati zaslađivače u ovaj čaj. Koliko god bi možda bio malo okus gorak, lijepo ga popijte jer kada vam uđe u vaše tijelo, prirodno će uništavati masne naslage i ubrzavati metabolizam, što itekako želite. Moja druga preporuka će biti kitozan, prirodni blokator masti. Što je kitozan? Kitozan je polisaharid dobiven iz ljuštura rakova poput škampa, jastoga i ostalih sličnih vrsta rakova. Njegova jedinstvena sposobnost je da veže masnoće iz hrane i izbacuje se iz tijela prije nego se apsorbiraju. Vezivanjem na masti u probavnom traktu smanjuje njihovu apsorpciju. Može vezati 4 do 6 puta više masnoća od vlastite mase, a djeluje kao prirodni čistač probavnog sustava. Dakle, kada vi uzmete ovaj kitozan u vaše tijelo, on će pokupiti masnoće iz vašeg organizma i puno će ih prije izbacivati za vaše tijelo. Super je za detoksikaciju, za ubrzani metabolizam i sigurno uništava masne naslage. Kako ćete konzumirati kitozan? U obliku kapsula 1000 do 3000 mg dnevno podijeljeno u 2 dnevne doze, najčešće prije glavnih obroka. Ne koristiti dulje od 14 dana bez pauze. Obavezno uzimati uz kvalitetan multivitamin i omega-3 ili drugi esencijalne masne kiseline kako bi se spriječio manjak nutrijenata. Upute za dodatke prehrani: uzeti 1 do 2 kapsule od 500 do 1000 mg 15 minuta prije obroka koji sadrži masnoće. Piti sa puno vode, a tijekom uzimanja ne preskakati unos zdravih masti u drugim oblicima i kao uvijek čudesni prirodni lijekovi, oni se nikada ne uzimaju mjesecima zaredom, nego se uzimaju preporučenim dnevnim dozama. Ovo vodite računa, kitozan se može nekoliko puta godišnje uzimati bez problema, ali imamo 15 dana uzimanje, nakon toga napravimo možda mjesec dana pauze, ne uzimamo ga uopće. Uz njega multivitamine, koristim Q10, to bude izvanredno. Gymnema sylvestre je idealna za one koji se bore sa ovisnošću o šećeru i lošom regulacijom apetita, dok kitozan je učinkovit kao pomoć kod obroka bogatih masnoćama. Oba dodatka prehrani treba koristiti u okviru kraćeg ciklusa u zdravu prehranu, kretanje i mogućnost savjetovanja sa nutricionistom ili medicinskim stručnjacima. Kad bi vam ja preporučio kako ćete 100% smršaviti na prirodan i siguran način, prvo bi počeo prakticirati isprekidani post, koji je najzdraviji režim prehrane na svijetu, i onda bi uzimao ili Gymnemu sylvestre ili kitozan u obliku dodataka prehrani, čajeva, napitaka i sl. u točnim preporučenim dnevnim dozama. Isprekidani post, dodaci prehrane, vježbanje, kretanje, praktično siguran gubitak kilograma na potpuno prirodan, naravno i siguran način, bez jedne nuspojave, ako to radimo u preporučenim dnevnim dozama. Ako želite saznati još prirodnih lijekova koji smanjuju uklanjaju masnoće iz vašega tijela, pogledajte ovaj video zapis pored mene. Hvala što me pratite me i dalje. Do druge emisije, lijepi pozdrav!